mogla bih reći da imam nekoliko života. Jedan život je prije prometne nesreće, dosta teške, koju sam doživjela sa 17 godina i sve što se događalo nakon toga do današnjih dana. A svakako i neke moje profesionalne sklonosti i angažmani. Dakle, bila sam učiteljica, onda sam 13 godina živjela kao profesionalna umjetnica i od prije 7 godina se bavim znanošću. To je sve nekako malo histerično zvuči, međutim, ja ne mogu dugo biti na jednom mjestu. I sva ta iskustva zapravo nekako su utjecala i na moj umjetnički rad, glazbeni, kojim se nikad nisam prestala baviti, iako me nekad ima nešto malo više u medijima, nekad malo manje. Kad me ima malo manje, onda znači da nešto jako važno radim ili da se možda prebacujem na neko novo područje. Nadahnjuje me moj nekakav vlastiti unutrašnji svijet. Svakako me nadahnjuje hrvatska usmena književnost. Ovdje govorim o vlastitom stvaralačkom radu. A kad se bavim obradama hrvatskih tradicijskih pjesama, onda me naravno nadahnjuju i neki glazbenici koji nisu nužno s ovih prostora, ali koje sam prepoznala kao sebi bliske. A što se tiče nekakvih motiva pjesničkih, s obzirom da sama pišem vlastite stihove koje uglazbljujem, nadahnuće može biti doista sve. Iz vlastitog iskustva, ono što je doista meni važno, bih voljela da je važno i mlađim kreativcima, svakako biti dosljedan, drugim riječima biti svoj, učiti od boljih od sebe, i ono što uvijek govorim, možda i najviše, savladati vlastite ego tripove koji su u redu dok su podnošljivi i dok ne ugrožavaju druge, ali svakako kad se razulare, onda nastaje problem. Nažalost, toga na sceni ima jako puno. Ne je meni za Boga ni za noga. Pa rekla bih da je za mene uspjeh to što sam 13 godina živjela od etno glazbe, od hrvatske tradicijske glazbe u obradi, kao samostalna umjetnica, bez menadžera, bez promotora i to kao samohrana majka i kao podstanarka. Dakle, izvodeći glazbu koja je zapravo underground. Život samohrane majke je zapravo dosta težak ako nemate puno pomoći sa strane. Bilo je zapravo zanimljivo jer sam ja na jako puno koncerata vlastitih išla zajedno sa kćerima jer nisam imala druge mogućnosti. Moram priznati da je put do te točke nastupa zapravo bio jako kompliciran. Ja zbog prometne nesreće o kojoj sam pričala ne vozim i zapravo sam usmjerena na javni prijevoz, što onda još dodatno komplicira situaciju. A onda kad bih imala nastup, moje djevojčice su zapravo uvijek bile ili u backstage-u, ponekad čak niti to nisu htjele jer su htjele biti blizu svoje mami, pa su onda sjedile na nekom stolcu ili lijevo ili desno od mene. Tako da je bilo vrlo zanimljivih situacija. Sjećam se jednog koncerta u Varaždinu gdje je jedna od mojih kćeri usred pjevanja i nastupa došla i zagrlila me, primila me za nogu i tako smo taj dio koncerta zapravo iznijele zajedno. Publika je naravno bila oduševljena, rekla bih da je to bila jedna dodana vrijednost, ali je za koncentraciju dosta otežavajuće. Međutim, kad imate takvu situaciju, onda zapravo ne razmišljate puno, nego skočite u vodu i plivate. Oh,
Ženama se je teže ili manje teže probiti, ovisno o tome na što su spremne pristati. Dakle, to ovisi o njima samima. Ja ne mogu generalizirati, ali mogu govoriti o vlastitom iskustvu da je bilo, kad sam bila naravno mlađa, i nekih čudnih, dvosmislenih, pa i nemoralnih ponuda, međutim, to nije dolazilo u obzir. I zapravo sam s tim bila potpuno jasna i ti su ljudi vrlo su se brzo izmaknuli iz mog života, odnosno ja sam ih izmaknula. Svakako moram istaknuti da sam surađivala prije svega sa Dunjom Knebel, pa surađivala sam sa Irene Lovaš, jednom etnoglazbenicom iz Mađarske. Dakle, bila sam predizvođačica na koncertu Joan Baez 1989. A prije toga čak i Johna Mela 1986. Također na tri koncerta kao predizvođačica. On me htio povesti na turneju po Europi i dalje, međutim, s obzirom da sam tada bila vrlo mlada, mislim, to u okolnostima moj otac i moji roditelji to ne bi dozvolili, tako da nisam išla, ali nisam nikad žalila, jer da sam otišla, možda bih danas bila back vokal, pjevala bih na engleskom, vjerojatno bih živjela negdje vani, a mislim, ja bez obzira na brojne probleme koje ova zemlja još uvijek ima, mislim, svi moramo malo doprinijeti, pa i mi umjetnici, pjevajući ili o nekom boljem svijetu ili kroz neki kritički diskurs, zapravo upozoriti na probleme i osvijestiti slušatelje da i oni doprinesu tome.